Stranka Fokus predstavila je svoju kandidatkinju za županicu Zagrebačke županije. Polaznici vatrogasne škole održali vježbu iz praktične nastave u Stubičkoj Slatini. Prezentacija publikacije Liber i mumija u Arheološkom muzeju. Održan koncert povodom Lučićevih dana u Velikoj Gorici. Mario Celinić kreće na ekspediciju osvajanja najvišeg vrha svijeta. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate podnevne vijesti televizije Zapad. Stranka Fokus predstavila je kandidatkinju za županicu Zagrebačke županije. Magistra ekonomije Ana Bolšec predstavila je svoj program u najboljem gradu za gospodarstvo u Hrvatskoj, Svetoj Nedelji. Ana Bolšec, kandidatkinja je stranke Fokus na izborima za županicu Zagrebačke županije. Uz podršku gradonačelnika Svete Nedelje Darija Zurovca i stranačkih kolega, Bolšec je predstavila svoj program u tri ključne točke. Prva je prometna povezanost. Mi ćemo tokom kampanje predstaviti naše rješenje za cjeloviti integrirani prijevoz, cirkularni, u cijeloj našoj županiji, kako bi našim stanovnicima omogućili bolju povezanost i mobilnost. U fokusu je školstvo, kao i bolja zdravstvena skrb u svim dijelovima županije koja je opterećena aktualnom pandemijom koronavirusa. Timovi hitne pomoći, njih zaista treba biti više, a u nedostatku liječnika specijalista mislim da ne treba posebno niti naglašavati. Nažalost, situacija sa COVID-om unazad godinu dana, koja nam opterećuje zdravstveni sustav, više nego dokazuje da zaista se treba pronaći najbolje rješenje i sredstva za poboljšanje zdravstvene usluge na području cijele županije. Kandidatura Ane Bolšec predstavljena je u Svetoj Nedelji, gradu koji već treću godinu zaredom nosi titulu najboljeg grada za gospodarstvo u Republici Hrvatskoj. Sveta Nedelja postala primjer transparentnosti gdje još uvijek je Sveta Nedelja jedini grad u državi koji ima uvedenu transparentnost kako u gradsku upravu, a tako i u gradska poduzeća. Još uvijek niti jedna županija to nije napravila, a kamoli Zagrebačka županija. Uz gradonačelnika Zurovca Anu Bolšec podržali su kandidat za gradonačelnika grada Zagreba Davor Nađi, te aktualni gradonačelnici Hrvoje Košec iz Svetog Ivana Zeline i Nenad Panijan iz Dugog Sela, te općinski načelnik Marko Magrić iz općine Križ. Na prostoru vojarne u Stubičkoj Slatini održala se vježba praktične nastave polaznika državne vatrogasne škole. Kako danas gotovo 70% vatrogasnih intervencija otpada na one tehničke prirode, što bolje poznavanje ovog aspekta vatrogasnog posla postaje sve važnije. Polaznici vatrogasne škole iz Zagreba održali su praktičnu nastavu iz motorne pile u sklopu predmeta tehnička služba u vatrogastvu u Stubičkoj Slatini. U praktičnom dijelu nastave polaznici uče o mjerama zaštite i korištenju različitih alata koje će u budućnosti koristiti u svome radu. Tako je, kroz predmet tehnička služba u vatrogastvu, svi vatrogasci, znači polaznici vatrogasne škole, prolaze i vježbu terensku rad sa motornom pilom, gdje znači oni uče najosnovnije stvari, znači koja su mjere zaštite, kako na koji način rušiti, od čega kako početi, kako, koje mjere zaštite primjenjivati, tako da recimo u Republici Hrvatskoj recimo na tehničke intervencije otpada vam negdje oko 70% intervencija. Jel? Voditelj je naglasio upravo važnost prakse, pogotovo u zahtjevnom i opasnom zanimanju, kao što je vatrogasno. Neophodno, za vatrogasce neophodno. Čak bi rekao da treba biti 70% prakse, a 30% teorijskog dijela. Praksa je najosnovniji dio u vatrogasnom zvanju, jer to je zaista jako rizično zanimanje. Vi vidite, opasnosti su svugdje prijete, ne samo rad s motornom pilom, nego vatrogasci imaju mnogo drugih uređaja s povećanom opasnošću gdje moraju savladati taj praktični dio. S njime su se složili sami polaznici koji smatraju da se kroz praksu može puno više naučiti. Pa moram reći da je, kako se zove, vrlo zanimljivo u školi, ali više volim praksu. I profesori i svi su u školi jako dobri prema nama i ide nam dobro. Realno više mi se sviđa praksa, obzirom da ono što naučiš možeš si ti to u glavi složiti otprilike, ali kad ti to dođeš vidjeti na teren kako se to radi, onda je to to. A u školi ok je. Uči se, aha, čujte, kao i u svakoj drugoj školi, šta da vam kažem. Za kraj valja naglasiti kako će od ove godine sa radom početi nova vatrogasna škola, koja će svoja vrata prvoj generaciji polaznika otvoriti u rujnu. U galeriji Arheološkog muzeja u Zagrebu održana je prezentacija publikacije Liber i mumija, koja se mogla pratiti online. Riječ je o najdužem ikad pronađenom etruščanskom tekstu s 1200 riječi i mumiji, na čijem lanenim povojima je tekst napisan.
Liber ili Zagrebačka lanena knjiga i mumija stigli su u Zagreb 1868. godine, u vrijeme formiranja nacionalnih institucija pod utjecajem Ilirskog pokreta i Hrvatskog narodnog preporoda. Postoje neke sumnje da možda uopće Barić nije razmotao mumiju, nego da je eto, već to bilo nekako samo proizvoljno povezano od nekog trgovca u Egiptu. I da možda čak i nisu povezane ta dva spomenika. Od vremena dolaska u Zagreb pa sve do danas, ovi jedinstveni spomenici izloženi su u postavima muzeja, ali su bili predmetom brojnih istraživanja i znanstvenih radova koji su pokušavali odgonetnuti njihov nastanak. Sigurno se nismo nadali naći te artefakte unutar te takozvane pete mumije. To je stvarno dosta jedinstveno. Nismo čak ni mislili da će to biti prava egipatska mumija, što se na kraju pokazalo da jest. Nismo mislili da će neko podmetnuti 500 godina stariju mumiju u drugi sarkofag. Tisak publikacije o najdužem ikad pronađenom etruščanskom tekstu s 1200 riječi i mumiji na čijim lanenim povojima je tekst napisan, financirali su Gradski ured za kulturu grada Zagreba i Ministarstvo kulture i medija Republike Hrvatske, a napisala ju je grupa autora s područja povijesti, lingvistike, radiologije i grafologije. Otvoreno učilište Velika Gorica po drugi puta organizira Lučićeve dane povodom 132. obljetnice rođenja Turopoljca Franje plemenitog Lučića. Povodom toga održan je koncert u crkvi Navještenja Blažene Djevice Marije. Povodom Lučićevih dana u Velikoj Gorici u crkvi Navještenja Blažene Djevice Marije održan je koncert koji je izveo orguljaš Pavao Mašić. Nekako Lučića poznam od malih nogu, jer smo svi kao već đaci svirali neke njegove kompozicije i biti orguljaš u Hrvatskoj znači zapravo da ne možete zaobići Lučićeva djela. Ona su nekako i slušljiva i iako jesu komplicirana s jedne strane za, kako bih rekao, savladati to s tehničkog aspekta, dakle koordinacije nogu, ruku, uvijek je riječ o nekim modelima koje on naslijedio sa poštovanjem od Baha. Lučić je za života bio istaknuta ličnost, posebice svestrani glazbenik zaljubljenik u orgulje. Orgulje mu je dao jednu melankoličnu dušu, zahvaljujući tim melodijama. Nije baš da nailazite u literaturi 20. stoljeća u Hrvatskoj za orgulje, to je uglavnom literatura koja se jako naslanja na Baha i na nekakve akademske razrađene skladbe. Međutim, kod njega uvijek postoji ta boja, ta jedna atmosfera. Lučić je bio i profesor na muzičkoj akademiji, orguljaš u Zagrebačkoj katedrali, ali i židovskoj sinagogi. Mario Celinić kreće u osvajanje vrha svijeta. Na Mont Everestu zavijorit će se zastava Zagorske bajke na dlanu. Puno sreće na njegovom putovanju poželio mu je i župan Željko Kolar. Mario Celinić, član ronilačkog kluba Zaron, 1. travnja kreće u pokušaj osvajanja Mont Everesta. Uspije li mu doći do vrha, bit će 6. Hrvat u povijesti koji se popeo na ovu planinu. Prije polaska na put, sretan put poželio mu je i župan Kolar. Biće praktički 2. Hrvat koji će se popeti na vrh svijeta i Zagor je bajka na dlanu, uz bajkovitog Zagorca će biti na vrhu svijeta. To je jedna fantastična stvar, jednog fantastičnog čovjeka sa jednom hollywoodskom pričom i hollywoodskom karijerom. Ovaj projekt, nazvan iz dubine u visine, počeo je zaronom na 40 metara, a završit će nada se Mario osvajanjem najvišeg vrha svijeta. Ipak osoba za ovakav poduhvat mora biti fizički, ali i mentalno spremna. Pripreme za Everest traju cijeli život, jer to je ipak jedan izniman pothvat, najviši vrh svijeta, jer tu se čovjek mentalno priprema i što god proživi u životu svome do trenutka kad odluči penjati, ja mislim da je to sve jedna priprema. Ali fizičke pripreme inače traju meni kraće, jer sam cijeli život sportaš, otprilike nekak 2-3 mjeseca iznimno svaki dan treniram fizički. Mario je do sada osvojio 4 najveća vrha na Antartici, u Africi, Južnoj Americi i Europi, a cilj mu je popesti se na najviše vrhove kontinenata, čime bi stao rame uz rame našem alpinistu, piscu, snimatelju i fotografu Stipi Božiću.
Grad Zaprešić otvorio račun posebne namjene humanitarne aktivnosti za pomoć građanima Zaprešića stradalima u potresu. Do danas, 26. ožujka u 8 sati, na račun je uplaćeno 768.980 kuna i 82 lipe. Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja podnevnih vijesti. Pratite nas ponovno u 17.30, a do tada ugodan dan. Doviđenja.